Meni tu stol i onda tu odmar, tu još jedan odmar, tu krevet i onda tu police, tri i igračke i knjige. I tu je televizor. A ja imam svoje igračke tam u jednoj kutici Winnie Pooh i tamo su svi moje igračke. Neki je dijele s braćom i sestrama, neki ju imaju samo za sebe. Kad su mali, vole je pokazivati i na njoj su jako ponosni, no ipak će se radije igrati u dnevnom boravku ili u kuhinji. Roditeljima tinejdžera gotovo da ne bi smjelo pasti na pamet da u nju ulaze bez kucanja. Bilo kako bilo, dječja soba uvijek je pravo carstvo koje bi moralo zadovoljiti tri osnovne namjene: prostor za odmor, radni prostor te igru. Pa kako onda kvalitetno urediti dječju sobu? Najbitnija i ajmo reći prva stavka od koje se kreće je u biti razumjeti dijete, vidjeti kome je ta soba namijenjena. Jel? Znači, često se zanemaruje taj dio kod samog uređenja, iako nije ovdje bitna samo dekoracija i ukrasi i motivi kojima će se soba urediti, nego za koga je ona namijenjena. Znači, prilagoditi maksimalno kako prostoru, tako i uzrastu djeteta, ali prije svega i karakteru. Uz funkcionalnost pri uređenju često jako puno pažnje poklanjamo bojama. Pazimo li pri tome i na psihološku poruku? Ako je dijete ima više energije, znači radni prostor treba napraviti sa nekakvim mirnim tonovima. Znači, neće se takvom djetetu staviti narančasta ploha stola ili nekakvi narančasti elementi koji još više pobuđuju, nego će se raditi neka smirujuća atmosfera sa zelenim, plavim tonovima. Ma koliko pazili, dječje sobe često su pretrpane. Katkada namještajem, a često i svim stvarima koje dijete koristi. Stručnjaci kažu kako to nije pogreška. Važno je samo kako se u tom prostoru dijete osjeća. A kako se dječje sobe ne kupuju baš svake godine, uvijek je dobro odabrati modularni namještaj koji se slaže pa se tako prilagođava dobi djeteta. Taj sistem modularni u tom dijelu zanimljiv što kako dijete raste i razvija se, tako i ta soba zajedno s njim raste. Znači, postoji varijanta niskog kreveta koji je prilagođen djetetu od 2-3 godine, standardnih dimenzija, koji kasnije kad dijete raste, znači isti taj krevet se može dizati na kat, prilagođavati većem uzrastu, ispod njega raditi radni prostor, znači su dimenzije standardne. Bez obzira na kvadrate s kojima raspolažete, nastojte pri uređenju poštivati i neke želje vaših malaca, a inspiraciju za nove detalje potražite kod stručnjaka ili u idućim kadrovima. Mnogi kažu, ekstravagancije nikad dosta.